Evo nas, dragi sportski prijatelji, nakon Heda i onoga što ste imali prilike vidjeti što vas očekuje u 597. izdanju emisije Sport nedeljom u ovoj našoj 14. sezoni. Evo, po prvi put na neki način možemo reći da ne baš se lagodno osjećamo iz razloga toga što Sport nedeljom emotivno se doživljava, puno energije dajemo, nekako držimo taj pozitivan elan u Sportu nedeljom kad je naš sport u pitanju, ali sporta najmanje ima. U tjednu koji je polako iza nas, puno restrikcija, puno nekakvih odluka koje su, neka budu i pozdravljene ako su u korist toga da se suzbije taj koronavirus. Eto, nažalost, i ovaj naš hrabri, jaki sport je malo kleknuo, pa do praktički početka sljedećeg mjeseca najvećih sportskih događaja neće biti. Nadamo se nakon toga da će biti stabilizacija. Sport nedjeljom ne bi bio sport nedjeljom da na neki način ne drži dobar ritam, bar kada su gosti u pitanju. Što se tiče naše publike u studiju, imali ste prilike vjerojatno sad primijetiti da i nema. Držimo se tih nekakvih pravila koje je naš krizni stožer rekao, držite se što dalje, radite emisiju, ali pokušati sa što manjim brojem ljudi u jednoj prostoriji. Stoga smo pozvali smo po pitanju sporta i utjecaja koronavirusa na njega zaista prave goste. Nažalost, nemamo liječnike. Zašto? Koga god smo nazvali, u datom trenutku je morao otkazati jer stalno su neki novi momenti, pa ljudi imaju svoje krizne stožere i savjete oko ove epidemije. Pa imamo zaista sportaše. Iznijem je čast predstaviti prije svega mog dragog kolegu Mladena Miletića iz tjednika Max. Mladene, hvala ti lijepa na dolasku. Hvala vama, pozdrav. Pozdravit ću i našeg bivšeg nogometa reprezentativca Nikolu Jurčevića. Nikola, hvala ti lijepa na dolasku. Hvala na pozivu. I gospodin Ivan Herak za kraj, onako volimo predstaviti isto dragog prijatelja koji je ostao ovdje u Zagrebu zbog ove situacije oko Istre, savjetnik ministra turizma, gospodina Cappellija, ministra turizma. Hvala lijepa na dolasku, Ivane moj. Hvala na pozivu. Evo ga, za početak ja ću predložiti da Vlado Turković može sad sa svojim uvodnim prilogom. Kolega je pripremio čisto onako malo da se zagrijemo, da vidimo kud nam ide ovaj naš sjajni sport. Što nas je to snašlo sa životnog i sportskog aspekta, pitamo se, a nemamo baš prave i precizne odgovore. Širom svijeta otkazuju se sportska natjecanja zbog opasnosti od širenja zaraze koronavirusom. Epidemija se proširila cijelim svijetom i do sada je zabilježeno više od 140.000 slučajeva zaraze. Također ni sportaše i sport generalno nije zaobišlo. Godina ovo olimpijskih igara, europskih prvenstava, svjetskih kvalifikacija, zaustavljena su natjecanja Lige prvaka, NBA, ligaška natjecanja. No opet, negdje još uvijek postoji otpor pod svaku cijenu. Vidimo, igraju se utakmice i daju nam nadu da će sve ovo brzo proći. Iz Italije, koja je najjače pogođena, javio nam se dr. Sandro. I think that in 1 to 2 weeks we will reach the top. So if we will not have more facilities, we will not know how to take care of the patients. We are facing a war now here. S druge strane, nitko ne zna što nas i kad prođu ta dva tjedna sa sigurnošću očekuje. Igranje pred praznim tribinama donekle je davalo nadu da se sport može odupreti, no ovo nije šala. Većina klubova doslovno su raspustili svoje sastave na neko vrijeme. Cijela slika oko sporta pod velikim je upitnikom. I live on this planet and I want the planet be safe, healthy. I wish everybody the best. Absolutely. But my opinion about corona is not important. If somebody tells me we play football because I think smarter people said we can play football, I will not make the decision. Veliki financijski gubici već su prisutni, a mogli bi biti dramatični, jer ona najveća, najvažnija natjecanja tek su pred nama, ili bi trebala biti. A sportaši bez trenažnih procesa, u kakvim će oni biti stanjima? Tako da regularnost u ovom trenutku stavljamo iza zdravlja ljudi, koje je najbitnije. Na kraju, jedno je sigurno. Sport, sportaši i svi sportski djelatnici koji sudjeluju u kreiranju sporta, u svim sferama morat će se prilagoditi novonastaloj situaciji, a onda uslijedit će doslovno resetiranje, pa kad sve prođe, ponovno iz početka u nove sportske pobjede. Evo nas nazad. Dakle, još jednom kažemo, Nikola Jurčević, Ivan Herak i Mladen Miletić naši su gosti svaki svog dijela, ali uglavnom o sportu. Pa ja ću za početak pitati kolegu. Mladene,
Što nam je to sa sportom? Evo, jedan od najvećih udaraca koji je sport doživio vjerojatno u zadnjih 70 godina, jer zaista se ne pamti da širom kontinenta i zapravo i u Americi vidimo otkazuju se najveći sportski događaj, ono što na neki način čini kulturu života u Europi, prije svega recimo od Lige prvaka, velikih europskih nogometnih liga, brojnih sportskih liga koje se odigravaju u zatvorenim prostorima, sve to se otkazuje ili je u potpunosti otkazano ili je pred otkazivanjem ili je pred zatvorenim, dakle bez publike, što opet samo po sebi nema smisla. Možemo se samo nadati da to neće dugo trajati, ali to u ovom trenutku ne možemo znati koliko će biti. Ivane, blizak ste vladi, dakle ljudima koji apsolutno skrbe o ovim odlukama. Ipak odluke, manje sugestije i na neki način savjeti što bi trebalo napraviti, baš odluke. Evo, došli smo do toga na neki način da nema vrtića, nema škola, nema sportskih događaja. Pamtite li vi u svom životu, s obzirom da ste i sportaš, a i jednom dijelu političar, ovakvu situaciju na ovim našim prostorima? Pa ovakvu situaciju ne pamtim. Ako gledamo aspekt gospodarstva i ono čime se bavim turizma, može se djelomično usporediti sa razdobljem 1991. 1995. godine i 1999. godine, slučajno kad sam bio ministar, kad su bili NATO napadi na Srbiju. Međutim, razmjere koronavirusa je jako teško predvidjeti, procjene su različite i vrlo je teško reći kakve će biti posljedice po hrvatsko gospodarstvo i po sport, radi čega smo ovdje došli diskutirati. Jako je bitno koliko ćete trajati, koliko će zahvatiti Hrvatsku, da li hoće, koliko će u kontekstu turizma zahvatiti naše emitivna turistička tržišta, ali da nije dobro, nije. Da. Nikola, naš bivši reprezentativac, izbornik do jučer Azerbejdžana, evo izgleda na kraju Azerbejdžan za sad još uvijek je, nek tako ostane, kusnit ćemo za naše prijatelje u Baku prije svega, a onda i u cijelom Azerbejdžanu. Radio si u Turskoj, imaš veliki broj svojih prijatelja. Što kažu na nivou, ajde malo izvan hrvatskih granica, kakva je situacija? Pa situacija je takva da su svugdje pomalo zabrinuti, zavisno o tome kako je koje područje zahvaćeno i kakve su negdje uvedene mjere. Znači, od nekog razdoblja kad je se to činilo prije možda nekih 2-3 tjedna, gdje se to mislilo da nije baš toliko ozbiljna situacija, sada i na tim područjima koji su donedavno bili, ovako rekao bi, pomalo rasterećeni, vlada zabrinutost. Apsolutno je zabrinutost. Ono što sport nedjeljom će nekako pokušati, bar kroz ovu diskusiju, malo izrelaksirati tu atmosferu. Mislim da se slažete da je bilo dobro da pokušao našim gledateljima izrelaksirati, jer ovo što nas kroz informativni program bombardiraju, ok, treba to sve skupa izreciklirati, donijeti nekakve odluke, najprije individualno, pa onda usko obiteljski, što je činiti, raditi, ali na neki način, Mladene, bez obzira što sad izlazimo iz okvira sportskog novinarstva, ali jer i ovo sportsko novinarstvo će nama itekako patiti. Sport nedjeljom je poznat da ima nekoliko studijskih tema, ima jednu 5-6 terenskih zanimljivih sadržaja. Praktički gdje god sad pomislim da bi otišao napraviti ili ja ili kolege moje nekakav sadržaj, nema smisla. Ljudi su ili u karantenama ili su u strahu. Odlazak u bilo kakav centar opskrbe namirnicama, pa to izgleda kao da je ovo što je rekao gospodin Herak 1991. godina i sad će biti bombardiran. Uzmite ljudi što možete i sakrite se u podrume. Da. Ovakve situacije su možda čak prilika malo da se analiziraju neke stvari ovako iz širega kuta, da se uzme malo vremena, evo, ništa se ne događa, pa možemo malo rekapitulirati nešto, možemo se malo vratiti prisjećanjima u neku povijest i tako. Međutim, to možemo neko vrijeme. Ljudi, publika uvijek traže nova lica, nove zvijezde, nove događaje. S vremenom će naravno nastati velika, velika glaza tim. Mi ćemo se neko vrijeme snalaziti, ali kažem, nadam se da to neće sve skupa dugo potrajati,
i ne bi ni trebalo, jer već sada je svima to nama i društvo je nekako novo, pa možda čak i na neki način zanimljivo, iako evo, mislim, ljudi umiru, to nije ugodno. Međutim, nakon 3-4 tjedna bit će jako teško čuvati više disciplinu društva uopće. I ljudi će postati nervozni i kako će se onda to tek odvijati. A kažem, što se tiče nas sportskih novinara, slijedi nam jako, jako teško razdoblje i tu treba pokazati snalažljivost. Apsolutno, i tu nekakvu novinarsku lucidnost da se zabavi publika na neki način. Gospodin Herak, evo sad je rekao Mladen jednu zanimljivu, kako disciplinirati ljude. Često, mislim, na društvenim mrežama prije svega, ali i na našim elektronskim i tiskanim glasilima. Puno informacija, puno je pametnih ljudi, puno je onih koji na neki način iz nekakvog osobnog straha interpretiraju tu nekako znanje ili neku informaciju na način pomalo nezgrapan, pa se to onda pretvori u jedan panični, apokaliptični, kažemo to tako, detalj. Znanjem protiv dezinformacija, ali isto tako, Kako ako ovo potraje sve to skupa? Ok, sportaši su mi jasni, oni znaju nekakve procedure, sami po sebi su sportaši ti disciplinirani. Kako ćeš ti čovjeka koji na neki način, ono, nakon tjedan dana dosta mi je više ovoga, imam svoj nekakav, imali strah u tom kontekstu da se neće moći to dugo tolerirati? Pa teško mi je to komentirati, međutim u javnom prostoru postoji jedna kakafonija. S jedne strane ono što medijski stalno mora biti prisutno, mislim da je ministar zdravstva i šefica Imunološkog zavoda na jedan vrlo stručan, staložen, miran način vode cijelu tu priču i stožer. A s druge strane ima i dosta medija koji se vrlo neodgovorno ponašaju i utrci za klikovima ili za tiražom, reći ću čak šire paniku i nekakve poluinformacije. Da je doista teško mi je procijeniti što će se događati. Da, i sad i mi pričamo na neki način. Svjesni su naši gledatelji da kad nema egzaktnog rezultata gdje je Dinamo pobjedio, ne znam, Bayern iz Minhena ili Hajduk svladao LASK i tako dalje, pa ćemo reći što je bilo. Ovdje jednostavno su predviđanja, ali na neki način, ostanimo još kod vas. Posljednje vrijeme dosta slušamo i gospodina Igora Štagljara, i Ivana Đikića, Igora Rudana. Dakle, sve su to ljudi koji imaju svaki u svom dijelu nekakav status, imaju neku svoju težinu, ali na neki način ljudi traže odgovor. Na kraju kad ti iz tekstova tako profila ili savjeta izađe komentar ljudi koji kažu, dobro, a što vi ako se bavite tim poslom, nama ne sugerirate još da uzmemo kuglu, pa da mi kažemo ako bude pet mrtvi, bit će ih pet, možda šest, a možda će i biti dvoje ili troje. Vrlo malo je egzaktni podatak, jer je moguće da smo tako maleni ispod zvijezda. Pa to sam prije komentirao. Malo nismo ispod zvijezda. Osim toga, izjave tih znanstvenika su u svom dijelu čak i kontradiktorne. Ja, kao i svaki od vas, u bilo kojoj rečenici tražim možda neke natruhe rješenja ili kad će to završiti, premda moram reći, ne spominjući imena, da svaki od ovih znanstvenika govori čak i sa svoje interesne pozicije. Kolega Rudan je član Kineske akademije znanosti i medicine, govori sa svog aspekta, ovaj sa drugog i tako dalje. Dakle, nisam još uvijek osobno povukao neku nit koja bi me umirila i dala mi barem neki poluodgovor na neka pitanja koje si postavljam, koji svaki građan. Apsolutno, ali kad pitam, slobodno se možete uključiti, ne moram ja postaviti pitanje. Upravo kad govorimo o tim znanstvenim pristupima, mislim, u emisiji Sport Nedjeljom kad dođe Nikola Jurčević, ja ga pitam zašto si izgubio utakmicu kad si bio na klupi Azerbejdžana, zašto ste pobijedili kad si bio u stožeru Slavena Bilića tog i tog protivnika. I onda mi čovjek daje egzaktne podatke koji se događaju. Mi recimo imamo komentar, evo, gospodin Rudan, mene osobno, ja ne tražim mišljenje, možete se ključiti u to, ali dva načina suzbijanja. Ajmo napraviti korona free zonu u Hrvatskoj na način da zatvorimo sve moguće granice. Nema nikakvog gospodarstva, privrede, škole, vrtići, fakulteti i sve ostalo sportski događaj. Ili idemo nekakvim neoliberalnim pristupom, Trumpovim, što je rekao, da pustimo taj virus jednostavno da učini svoje i da ove najstarije naše članove zajednice nema. Mislim da to vjerojatno zna i čovjek u okolici Sinja koji se bavi poljoprivredno na taj način. Pa mislim da, je ovo sve što je do sada rečeno, ja bih isto se mogao tu nadovezati na tu situaciju.
jer pratim ne samo naše portale, nego pratim i njemačke, engleske, ponekad i talijanske. I ono što vlada jedna nesigurnost, jedna konfuzija koja sve nas čini još više nesigurnima. Jednostavno, od samih predviđanja, neko kaže možda će to biti već u četvrtom mjesecu malo smanjeno. Drugi kaže očekujemo do lipnja. Neko kaže ko zna koliko će to trajati. To su sve informacije koje nas dovode u veliku zabludu i u veliku neizvjesnost. I na to sada dolazi i ova neka, ajde recimo tako, razmišljenja gdje se može ići u dva smjera, tipa potpuna karantena, izolacija i druga varijanta da se pusti ili ne znam kako da se izrazim, da se raširi pa na kraju i da napravi prirodnu selekciju. Da vidimo kakav će biti razvoj situacije. I upravo je ta neka nesigurnost i vijesti koje nas bombardiraju praktički ne iz sata i sat, nego iz minute u minutu. Ono što sve čini pomalo nesigurnima, a bitno je samo da ne dođe do velike panike. A ja bih još jedanput isto spomenuo da ovo što gledam naš stožer na čelu sa našim ministrom Berošom, to su ljudi koji izgledaju vrlo kompetentno, vrlo umirujuće i svaka im čast i njima i svim medicinskim radnicima koji su, kako je rekla i gospođa, praktički ona prva linija obrane. To su ljudi kojima se moramo diviti. Ja kao sportaš bih rekao da su to u principu pravi junaci i to tek sada možemo vidjeti kada se pojavi ovakva situacija ili nekim, nazovimo tako, normalnim, mirnim, u onim uobičajenim vremenima sportaši preuzimaju tu neku primat ili ulogu nekih heroja, a još jedan put bih ponovio, to su pravi heroji koji sada u ovoj situaciji riskiraju i na prvoj liniji su obrane protiv ove situacije koja nas je snašla. Izvolite, Nada. Nikola je spomenuo, znači vezano za to sezonski virus. Mi za sada u ovom trenutku još ne znamo ni da li je sezonski virus, da li se odnosi kao gripa samo na zimske periode ili će se on proširiti i na ljeto. Znači neke studije govore da je klasičan sezonski, ali neke i pobijaju to. S druge strane, što se tiče ovoga što se ti spomenuo, korona free zone, Rusi su došli na zanimljivu ideju korona in zone, izgradivši montažnu bolnicu pored Moskve za nekih kapaciteta 500 ležajeva, gdje su svi oboljeli obavezni ići tamo, znači ne u druge bolnice, da ne dolazi do miješanja sa drugim pacijentima, sa drugim osobljem. Tako da su to sve neka moguća rješenja. Ovo je u svakom slučaju virus sa više lica, koji osim što naravno medicinski i zdravstveno djeluje na populaciju, gospodarski razara. To je sad već očito. Što se tiče sporta, sport je jedan od najvećih pokretača europskog gospodarstva. Kad bismo mi stavili na papir samo koliko sve sportske momčadi pokrenu kapitala samim putovanjima, znači po Europi, unutar jedne godine, to bi bili zastrašujući iznosi. Sada to sve stoji. I tako da u svakom slučaju je sport jedan od najvećih gubitnika. Gospodo, često znamo komentirati i čuti usporedbe. Najprije sugestija je, predlaže se, ajde sad smo došli, Ivane ili Nikola, Mladene, do nekih odluka. Znači, vlada je donijela neke odluke, otprilike svi se nekako moramo samodisciplinirati itd. itd. Ok. Ali što je s ovim komentarima koji kažu pa što nismo već jednom doživjeli nekakve svinjske gripe, ptičje gripe, SARS-e, prije nekad variole vere itd. ovi koji pamte malo duže. Po čemu je, Ivane, ova situacija sa ovom paranojom? Ili smo mi ostarili? Ili zato što imamo djecu, ali prije nas to nije bilo briga, pa smo bili sami? Šta je, po čemu je ovo? Ja za sebe mogu reći da sam ostario, za vas ne znam. Ali bi samo se jedan korak nazad povukao. Donošenje odluka je izuzetno teško. Mi u Ministarstvu turizma na dnevnoj razini utorak, srijedu će se izaći sa prijedlogom mjera. Međutim, ovo što je kolega rekao, ukoliko bi se ova situacija produžila i govorim konkretno o turizmu, ušla u turističku sezonu, došli bi u velike probleme. Turizam je lani 100 milijardi kuna donio hrvatskog ukupnog prihoda. Sada da držimo predavanje o multiplikativnim učincima turizma i glavne zadatke koje se i ministarstvo i vlada postavila je prije svega da se sačuva zdravlje ljudi, da se održi likvidnost u gospodarstvu, turističkim tvrtkama, osigura isplata plaća. Tu smo na minimumu.
Ako je to bilo pitanje, sport se nalazi, može naći u velikim problemima. Ovo što ste rekli prije, prihodi UEFA, FIFA su ogromni, prihodi od sponzora, a minimum što će se dogoditi da će doći do odgode u realizaciji prihoda. Evo, upitno je ono što čitam ja u novinama i Europsko prvenstvo u nogometu, otpao ovaj turnir u Dohi. Dobro, Liga prvaka je odgođena, Europska Liga prvaka i tako dalje. Borimo se da sustav funkcionira na minimum. Evo, to je. Ono što je iznimno važno, a nekako smo pobjegli od toga, što je zaista, je li zaista to tako opasna situacija kad gledamo, iako će neki kazati da Hrvatska nešto krije, nemoguće da je samo 30 ili 40 zaraženi, kad je već u Sloveniji, ne znam, 60-70, u Italiji je pomor i tako dalje. Dakle, zašto, po čemu je ovo drugačija situacija u odnosu na nešto prije? Pa radi toga što nemamo ovoga nikakav lijek, za sada barem nije izmišljen protiv tog virusa, i neko, sad me navodite na teren kojem nisam kući. Ne, sve, okay. Ne, ali ne odgovorit ću, ali zapravo jednostavno ne kontroliramo situaciju i ne znamo koliko će trajati, na koji način da se protiv toga borimo, koliko će zahvatiti. Ja se kao laik pitam kako to da je u Kini, gdje je započelo to dovedeno pod kontrolu, kako to da ne možemo na isti način postupiti i kod nas i tako dalje. Kako je ova sutkinja sa Županijskog suda u Puli danas došla ovog vikenda sa skijanja, kako je netko propustio kroz hrvatsko-talijansku granicu, a nije bila 14 dana u karanteni, radila na poslu, išla u kazalište. Dakle, postavljam si niz ovako laičkih pitanja na koje nemam odgovor. Evo. Da, Mladene. Znači, mi smo do ovoga tjedna znači još mogli spekulirati i među sobom pričati o nekakvim teorijama zavjere. Međutim, ovog tjedna je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila pandemiju. Ona to ne čini svake godine. To zapravo radi vrlo rijetko. Za otkrivanje cjepiva protiv toga bit će potrebno nekih 8 do 9 mjeseci. Tada ćemo moći se jače boriti sa tim, a što se ovih sada tiče, naravno ne umiru svi i zapravo većina se izliječi. Vrlo često to ovisi o snazi samoga organizma. I koriste se tradicionalne metode poput antibiotika i slično u izlječenju. Ali očito je procijenjeno da je situacija prilično podcijenjena u odnosu na neke prijašnje slučajeve. Da. Nikola, što kaže Slaven Bilić, jesi u kontaktu s njim? Da. Pa jesam u kontaktu sa Slavenom, u kontaktu sam isto sa, recimo, Cipričem koji je u Turskoj. Mm-hmm. Evo, tu sada možemo vidjeti jedan kontrast. U Engleskoj situacija nije baš sjajna, ali nekako se pokušava funkcionirati, živjeti. Do nedavno su se igrale te utakmice, ali vidimo da i tu dolazi do ove faze zaoštravanja situacije. Ove nove informacije govore da je odgođena i Premier Liga, ali kažem, to sada tek dolazi znači nešto kasnije nego u drugom dijelu Europe. A ona situacija koja je vrlo interesantna je situacija Turske, koja ima 80 miliona stanovnika, i evo gledam i jučer i prekjučer, hoću gledati neku utakmicu i naravno naletim na 2-3 utakmice bez gledatelja i gledam naravno da igra Bašak Šehir sa, čini mi se, Kopenhagenom. Najnormalnije pun stadion, očekuju se u nedjelju utakmica Bešiktaš Galatasaraj, ne znam, 50.000 gledatelja. Znači, postoje neka ova područja u kojima još nije situacija tako kritična. Nadamo se da neće ni doći. Ali evo sada već kad sam tu situaciju spomenuo, rekao bih zbog čega je važan sport i sve što se događa oko sporta. Osim što smo svi svjesni da će doći do određenog reseta, rekao bi tako, i društva, pa i sporta i svega, s obzirom na situaciju koja nas je snašla, ali jako je bitno kada možete na televiziji gledati utakmice gdje vidite da ima publike. Nije bitno da li to u jednom trenutku u Turskoj, da li u Njemačkoj, da li u nekoj drugoj zemlji, da li NBA ligu, jer to stvara dojam da ipak situacija se poboljšava, da postoje područja u kojima je bolja ova ta zdravstvena situacija, i to budi kod ljudi optimizam, a na kraju krajeva daje ljudima i neku određenu zabavu ili neku temu da mogu o nečemu pričati, da nešto gledaju što se aktualno događa. A u zadnje vrijeme,
kako dramatično se pogoršava ta situacija. Vidimo da nema ni NBA-a, da se sada govori da će se ukinuti englesko prvenstvo, francusko prvenstvo, talijansko prvenstvo i sve to skupa. Tako da je to još u jednom psihološkom smislu dosta nezgodno za sve ljude. Da. Za ovaj prvi dio to je toliko. Malo smo dotakli i nismo htjeli namjerno ući u nekakve duboke, nisam namjerao gospodina Heraka ući u epidemiološke sfere, ali sad ćemo u ovom drugom dijelu razgovora upravo razgovarati o reperkusijama za hrvatski sport, za svjetski sport, što možemo očekivati. Ostanite s nama, poštovani gledatelji. Mladen Miletić iz Večernji list, tjednik Max, glavni urednik, gospodin Ivan Herak, savjetnik ministra turizma, gospodina Garija Cappellija i naš proslavni reprezentativac, trener Nikola Jurčević. Ostanite s nama. Biće zanimljivo. Vraćamo se za 2,5 minute. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove taj dan rezerviran je za obitelj. Mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Ispitaj. Istraži. Isprobaj. Izvidi. Skloni se. Isplivaj se. Ispuši se. Zavuci se unutra. Izvuci se van. Pogledaj. Pogledaj opet. Slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe, jer svaki dan otkriješ nešto novo. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Postati bolji znači promijeniti se, ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra, bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija. Aspira, priča vašeg uspjeha. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. 597. emisija, pomalo u komarnoj atmosferi, ali imamo sjajne goste. Četvrta sezona i naš tradicionalno sportski tjednik Max, naš medijski partner. Na naslovnici, naravno, korona, kaos, najveći kolaps sporta u zadnjih 70 godina. Puno o tome, puno o drugim temama poput pripreme vatrenih naših reprezentativaca iz Željko Janković i Luka Milanović, zatim predstavljanje naravno nekih budućih sportskih zvijezda, puno, puno, puno dobrih tekstova, Ronaldinho naravno na putu prema dolje. Gledajte sport nedjeljom i čitajte Max, to vam je najbolje u ovom trenutku u borbi protiv koronavirusa. Ostaćete u dobrom atmosferi. Dakle, s nama su Ivan Miletić, tjednik Max, gospodin Ivan Herak, savjetnik ministra turizma Garija Cappellija i Nikola Jurčević. E sad, mladine, nema lige, nema lige prvaka, nema Dohe reprezentacije, sve se nekako prebacilo za sljedeći mjesec, upitno će se to događati. Što je sa domaćim prvenstvom? Ajmo od tud krenuti pa ćemo mi lako doći do onoga što nas očekuje, a to je Europsko prvenstvo, nadam se i Olimpijske igre. Šta ako se to ne odigra? Hoće ostati ovako kako je? Nisam baš do sada vidio da se spominje kao opcija da se to tako zamrzne. Što se tiče naslova prvaka, to je uvijek ono najvažnije. Tu je manje više situacija jasna. I kada bi se sada reklo, ok, zaustavljamo, tako je tako, Dinamo je prvak, niko se tu ne bi ni bunio. Realno Dinamo je najjače. Međutim, imamo borbu veliku za Europu, 5 klubova bi trebalo ići u Europu. Imamo i veliku borbu za ostanak.
kako bi se to rješavalo nakon svega. U jednoj ligi, čini mi se, ne znam da li je u pitanju talijanska ili tako negdje, vidio sam čak zanimljivu ideju da se na kraju odigraju razigravanja samo za te pozicije koje su ključne. Znači da se ne igra ovo ostalo, naravno zbog nedostatka kalendara. I to je jedna opcija ako u potpunosti ostanemo bez termina. Da. Gospodine Herak, šta ako ne bude lige, šta ako ne bude Europskog nogometnog prvenstva, šta ako ne bude olimpijskih igara? Pa zar je moguće da smo baš takva kataklizma? Dakle, ovako, što se tiče zaleđivanja prvenstva, ja bi isto, kao čovjek iz Istre, volio da se zaledi moja Istra bi ostala ovoga u ligi, ispali bi Inter i Varaždin. Sada zapravo mi špekuliramo na neki način. Ovo što me pitate vezuje uzročno posljedično jako puno pojava. Tu je pitanje ako mogu potegnuti ugovora igrača, to je pitanje ugovora sa sponzorima. Jako puno pitanja se otvara, međutim, ponavljam još jednom, ne znamo koliko će to trajati, u kojoj će mjeri zahvatiti i nas i druge države. Ne znamo da li će se održati euro. Jako puno otvorenih pitanja. Ali kažu da postoji negdje kasica prasica na nekoj svjetskoj razini, pa onda i oni koji su svih ovih godina se dobro obogatili, da na neki način imaju malo i solidarnosti u ovome. Mislimo i na banke i na sve to skupa, da se odgode nekakve... Da. Ovo je zapravo jedno od ključnih pitanja. Ako govorimo o kasici prasice, mislim da u UEFA i FIFA da ne postoji jače kasice prasice ovoga na svijetu. A s druge strane, ja stalno bježim i prema tom turizmu, a evo imate primjer, jedan ugovor, da ne govorim koji je jako težak, između Ministarstva turizma i Hrvatskog nogometnog saveza. Pitanje je da će se on u ovim okvirima moći ispoštovati do kraja. Primjerice, to vučem kao porelu, Ministarstvo turizma je sredstva iz Fonda za razvoj turizma iz kojeg se slijevaju sredstva iz koncesijskih naknada. Reklo je ne, više nećemo raditi infrastrukturu, nego će sva ta sredstva ići hotelijerima, ići će za plaće. Ja mislim da je sljedeći korak, suspendirat ćemo Sportsku Hrvatsku, Hrvatska turistička zajednica koja je podijela svim savezima novce, i sredstva će ići za plaću. Hoću reći da u svim tim kriznim situacijama postoje prioriteti, a to su ljudi, likvidnost, plaće i životi. A ovo drugo ćemo morati čekati. Evo, to je možda jedan od mogućih scenarija koji će se dogoditi. A čini mi se da se nekako i vlada, pa govorimo o Hrvatskoj, i vladajuća i oporbena strana, kad govorimo sad naravno o tom solidarnom financijskom dijelu, da su nekako na istom tragu, da se treba sad na neki način sve staviti po strani, da se usmjerimo konkretno na pomoć ljudima i pomoć sportu prije svega, kad govorimo o sportskim sadržajima. Nikola, i šta sada, recimo, hipotetski, ako ne bude Europskog nogometnog prvenstva? Igrači su se na neki način pripremali prvo za svoje nacionalno prvenstvo. Odradili su neke pripreme. Mikrociklus je bio 12. prvi mjesec. Tempirali su formu. Ok, pričamo sad o tome, sad će samo da niko ne bi kazao, stavi sad pričate o nogometu, ljudski život su u pitanju. Dakle, pričamo sada o svim mogućim aspektima. Možemo reći da već sada, ako se ne odigraju neke utakmice, koliko to u stvari će utjecati? Ti si sada trener, ti jako dobro znaš što znači da ti sad tvoja ekipa u sljedeća dva ili tri tjedna nema nikakvu utakmicu. Dobro, tu u dileme uopće nema. Možda do prije dva tjedna je manje više sve funkcioniralo relativno normalno, ipak se treniralo, planiralo, igrali su se utakmice, vrlo rijetko se nešto odgađalo. Pa čak i u periodu dok su se igrale utakmice pred praznim tribinama, to je značilo da igrači najnormalnije treniraju, rade svakodnevno, samo što možda nemaju publiku na stadionu, što je naravno i cilj svih utakmica, ali u nekom smislu nogometne forme, treninga, sve ostaje normalno. E sad smo došli u jednu situaciju gdje su i svi sportaši, ne mislim samo na nogometaša, nego svi ostali, jasno, zahvaćeni sa tim jednim valom svega ovoga što nam se dešava. Svi su, znači, u jednom psihološkom smislu zabrinuti za sebe, za svoje obitelji, za svoje prijatelje, za zajednicu i za sve. Tako da je sam trening i nogomet u drugom planu. Vidimo situacije da i sportaši oboljevaju i cijele momčadi se stavljaju u karantenu. Tako da možda neku pravu procjenu ćemo moći dati tek za nekih mjesec, otprilike dana.
kad se već polako bude i približavao taj euro, da se vidi kolika je realna situacija, da li se on može ili ne može odigrati, ili pod kojim uvjetima, gdje, kako, šta i sve, ima tu stotine pitanja. Ali ono što već i sada znamo, u situaciji ako se bude odigrao taj euro, to će biti jedan euro pomalo improvizacije, zato što ne postoji nikakva šansa da niti igrači budu u svojoj punoj formi, niti u nekom mentalnom, fizičkom, bilo kojem smislu. Ali evo, bez obzira na tu situaciju, mi se svi nadamo da će se za tih mjesec dana malo situacija okrenuti na bolje i da će se odigrati taj euro, pa taman da oni ne bude onako najregularniji i onaka kakva smo ga doživljavali svih ovih godina, ali bilo bi jako bitno da se to na kraju odigra. Možda samo našim gledateljima pojasniti, Ivane ili Mladene, ne, bilo ko od vas, zašto je baš sad toliko se otišlo u ekstrem da se čak niti utakmice ne odigravaju? Zar nije bilo dovoljno samo nema publike, a na neki način sad ti igrači međusobno pretpostavka da pa i onako treniraju zajedno. Neće sad neki naš sportski kolektiv prestati trenirati. Oni treniraju zajedno. I? Zašto je to toliki rizik opće odigrati utakmicu? Pa recite Mladine, pa ću se ja nadovesti. Da, dosta teško je sad to tako. Činjenica je da je vrlo teško život zaustaviti u jednoj točki. Znači, reći sad više nema ničega i to je to. Po inerciji stvari se odvijaju. Sad, da li je ova mjera vezana za same stadione? To mi je bilo jasno, nema publike. Ok, to mi je jasno. Pogotovo na onim stadionima gdje su stvarno puni košipa. Gdje su krcati, da. Mada su njemački virolozi čak rekli da je u takvoj situaciji na otvorenom zraku dosta teško prenijeti virus. Ali da, što se tiče sportaša i njihovih treninga, utakmica. Gdje se dodiruju međusobno. Da, naravno da postoji mogućnost prenošenja virusa, međutim to je čak, sportaši su i manje ugrožena tu populacija. Znači, čak i kad oboli, njegov je organizam vrlo jak i teško će umrijeti od koronavirusa. Ne znam, mislim da se to dogodilo zato što smo vidjeli sad ima nekoliko slučajeva sportaša koji su oboljeli i to je povuklo tu jednu lančanu reakciju. Ali recimo, ja se slažem da bi bilo bolje da se igra taman bez publike, ali da se održava jedan taj pogon. Ma iako će neko kazati je li da igrati bez publike, ko je dao ovaj, trener Manchester City-a, pomozite mi. Guardiola. Guardiola je kazao da je bolje ne igrati utakmice. Pa ne, jer dovodiš puno stvari u znak pitanja. Ipak utakmica je utakmica na terenu. A kad gledaš, pa ti igrači kad prvo treniraju zajedno, onda nakon što završe trening, valjda idu svojim obiteljima. Pa ti obiteljima neko dolazi. Dakle, uvijek postoji neka šansa. Pa ja mislim da čak bi smanjilo neku psihozu. Da, svi to ljudi više bolje bi gledati na utakmici da igra sad, ne znam, Manchester City, Manchester United ili Bayern. I to bi bilo, recimo. I vidjeli bi ljudi da normalno funkcionira život, da se igra nogomet, da ipak, znači, nema publike u redu, ali vidi se da stvar funkcionira. Nije toliko loše, ovako, sada smo iz ovog ekstrema došli jedan ekstrem da praktički ništa ne postoji. Apokaliptično stanje. Da. Ja bih ovako rekao zapravo da je odluka se odnosi do 31.3. ove godine. Zapravo mislim da se sad kupuje vrijeme da se vidi kako će sve to skupa razvijati. Mislim da je zapravo to na kraju krajeva bila neka politička odluka, preporuka vlade, odnosno nacionalnog stožera, onda Središnjeg državnog ureda za sport, onda niko u Nacionalnom savezu sigurno nije htio uzeti na sebe odgovornost da ne poštuje preporuku i po toj lančanoj reakciji se došlo se do ovoga. A vidjet ćemo što će biti za 20 dana, evo, to je to. Imamo reakciju zanimljivu u Americi gdje je došlo do zaustavljanja NBA lige i neposredno nakon što je jedan igrač, košarkaš, NBA lige ismijavao cijelu situaciju. Da. Kao da je cijela ta situacija nekoga izazvala i rekla, aha, rugate se, evo sad ćete vidjeti. Da, ali sad dolazimo do toga da jedna utakmica, ne znam, je Paris Saint-Germain, koliko je već rekao da je zbog jedne utakmice skoro nekih 90 milijuna nečega da je što prava, što suvenira, je li, ovih prihoda koji idu, ulaznica, naravno, da su velike štete. Ko će to tim klubovima nadoknaditi? Ko će aviokompanijama? Ko će aviokompanijama? Aerodromima, znači
jest sport tu, ali neće im nikom, bojim se. Inače je teško predvidjeti, uvijek se vraćam na ovo što mi radimo u ministarstvu, teško je predvidjeti scenarije štete. Ja isto imam za jedan tjednik intervju, pitanja vrlo čudna, što ako do petog, što ako do sedmog, što ako do devetog. Izuzetno je teško napraviti, ne, da, naravno, izuzetno napraviti jasno, da, te scenarije i ko će to na kraju platiti. Pa ne mogu se svi osloniti na državni proračun, jer državni proračun će najviše kroz porez na dodanu vrijednost biti oštećen. Odnosno, jedna poruka koju želim pustiti, mislim da ćemo u ovoj krizi, nadamo se da će što prije proći, svi morati odustati od nečega. I nogometni klubovi, i nogometni savezi, i banke, da, da, i država, i lokalna samouprava. To nije situacija u kojoj će netko profitirati. Dakle, svi će morati snositi teret financijski i koji god se od njih bude tražio. Kada se uspoređivalo na neki način ona globalna ekonomska kriza, jer svi uvijek se nekako, jer pamtimo prvo do onog što se dogodilo, eli, malo manje par godina unazad. Kad govorimo naravno o toj globalnoj krizi, znamo koje je ona imala reperkusije, koliko je ona trajala, koliko je to sve skupa ubralo i uzelo danak ne samo sportu, nego kompletnom gospodarstvu. E sad, govoreći naravno o ovom nastalo situaciji, kažu ovo je ipak malo drugačije, ovo je izvanredna situacija. Po čemu bi ovo moglo biti na neki način u tom tržišnom dijelu drugačije nego globalna ekonomska kriza? Jer nije ekonomska kriza, jel? To? Da, nije ekonomska kriza, ali može proizvesti ogromnu, a nadamo se da neće. Evo, kažem, špekuliramo, ne znamo kad i koliko i do kada. Evo, tako. Znači moramo ići korak po korak? Korak po korak, da. Da, i je li na neki način nekako europsko prvenstvo nam je tu. Nakon toga ovo je godina olimpijskih igara. Opet vraćam priču. Ti naši sportaši koji se negdje pripremaju sada, opet ne pripremaju se u zadanim uvjetima. Naši će gledatelji imati prilike vidjeti kroz emisiju i intervju sa braćom Kvesić, karatašima koji traže svoje norme na turnirima svjetske lige i svjetskim kupovima. Odgođeni su neki. Dakle, ovo što je Nikola rekao, vjerojatno će ovo biti čudna sportska godina, mladine. Da, to je već sada jasno, jer već sada na neki način utjecalo se i na neke predolimpijske kvalifikacije, na samu pripremu sportaša. Međutim, činjenica jest, dakle, kao što sam rekao, proglašena je pandemija, što na određeni način znači rat protiv bolesti. Odnosi se na sve. Kada se vratimo na zadnji put kada je događalo se da otpadaju tako velika natjecanja poput olimpijskih igara i velikih nogometnih turnira, to su bili ratovi, znači prvi i drugi svjetski rat. Da li je danas ikome kada pitate nekoga što vam je prva asocijacija na drugi svjetski rat, da li neko kaže to je ono kada se nisu odigrala dva svjetska prvenstva ili olimpijske igre? No. Nažalost, to je tako. Sad, naravno, kao što sam rekao, vrlo teško ćete, jer ipak je rat i onda neposrednu opasnost vi vidite, vi osjećate. Ovako, čujete da je neko obolio, ne znate nikoga ko je umro, toga barem ga poimence ne znate i kažem, vrlo teško će to biti na duže vrijeme tako održavati. Prije 10 točno godina bila je situacija, ako se sjećate, sa vulkanom koji je eruptirao i 4 tjedna je, čini mi se, ili možda malo više nad Europom bio obustavljen sav zračni promet. Znači, nije usporediva situacija, ovo je sada malo jače. Ali nadajmo se da je to nešto što, da će to otprilike tako negdje trajati, možda i potreba neki reset svega toga. Da. Da, taj reset i samo ja, kako smo se na IT pozdravili, ovako su se pozdravili. Sad ja gledam kako smo mi pažljivi međusobno, držimo dostojan razmak, nismo u emisiji Sport Nedjeljom doveli goste, da nas bude što manje, držimo se nekakvih pravila, uzusa, svako od nas će otići nakon ove emisije svoje kući i tako dalje, sve u redu. Ali onda gledam utakmicu, ove koje su do sad bile utakmice, Klop izvrijeđanog gledatelja kojemu je pružio ruku. Simeone je krenuo, ali mu je ovaj pružio lakat, kao ti meni i ja tebi. I nakon toga, kad je utakmica završila, Simeone je izgrlio sve igrače Liverpoola. Liverpoolovi igrači se izgrlili sa igračima Atletico Madrida. Tako i Pariz isto. Pariz-Dortmund, ista situacija. Kako to komentirati? Pa komentiramo to tako. Ja bi se sada malo samo čisto ovako kratko vratio u neko vrijeme kad sam bio sportaš, kad sam bio nogometaš.
prvo kad si sportaš, onda nekako osjećaš da imaš takvu jednu fizičku moć, da imaš takvu jednu energiju, da uopće u mentalnom sklopu nemaš onu neku podsvijest, joj, ovo je jako opasno, joj, desit će se ovo ili ono, nego jednostavno pod jednom euforijom, pod jednim adrenalinom, pod jednim zadovoljstvom tog rezultata, niko uopće u tom trenutku ne razmišlja na takav način. To je jednostavno filozofija sportaša. Sportaši na takav način funkcioniraju, pogotovo sada u ovoj situaciji gdje vidimo da je bilo jako puno i sada ima, zapravo ne jako puno, ali ima jedan broj zaraženih sportaša, ali čini mi se da niko nije ugrožen u pravom smislu stradao. Da. I sad ovako kako idemo prema kraju razgovora, a mi smo malo drugačija sportska emisija, pa pričamo baš onako kao da smo u obiteljskoj atmosferi, u nekom dnevnom boravku, negdje u Istri, kao gospodina Heranka ili kod našeg Nikole Jurčevića. Kažu često, hajde, fizika je nekako možda došla do nekih svojih gornjih granica, negdje oko biologije još tu ima prostora. Kažu u medicini, znam, zato nije naša sfera, ali ajde da malo porazgovaramo o tom pitanju ovako pred kraj. Kažu u medicini, zadnje što se nekako revolucionarno šta je bilo oko antibiotika, ja ne znam, da sve ove stale tablete koje pijemo, to je nekako produžuje nam tu nekakvu našu tegobu, kažemo tako. Osim naravno kirurzi koji su stvarno napravili iskorak, uzmeti komad nečega, stavi tamo, preseli i tako dalje. Je li moguće da mi u 21. stoljeću, jer ova korona je u principu jedan oblik gripe, jel, na neki način, je li moguće da mi, da cijeli svijet je paraliziran samo zbog tog jednog virusa koji zove korona, jer ima taj auru iznad sebe kao krunu, pa ima taj naziv. Je li moguće da smo toliko mali, ono što smo vratili priču na početak, Ivane, a? Pa, očito smo mali. Mislim, letimo na mjesec, sutra ćemo ići na mjesec. Dakle, očito smo mali. S druge strane, čito sam dosta o raznim teorijama urote. E, to me zanimao, to. Teorijama urote. Ja igrom slučaja sam i savjetnik predsjednika predsjedništva CEBE i od početka sam bio u doticaju sa Kinezima. Međutim, ponavljam, ne znam na koji način bi vam odgovorio na ovo pitanje. Jednostavno, nemoćni smo. Čitao sam i o tome da se toliko novaca ulazi i u farmakologiju, znanosti, da je naprosto čudo da se ne možemo na adekvatan način suprotstaviti tom virusu. Ali ponavljam, budimo strpljivi. Ne znam šta bi vam odgovorio na ovo pitanje. Odlično. Onda da neka ostane to tako kao što je iskreno i prirodno u sportu nedjeljom, kada je ovaj već sportski time-out. Kakav nam je nogomet, gospodo, do sada? Šta smo gledali u Hrvatskoj ligi, Mladene? Pa jako dobar. Zanimljivo je prvenstvo. Ok, Dinamo se rano odvojio, ali je ove ostale utrke i za Europu i za ostanak su dosta zanimljive. Ima jako dobrih utakmica. Kup je sam za sebe uvijek... ima tu svoju draž da je neizvjestan i ovog puta se to dogodilo tako što je Rijeka izbacila Dinamo, tako da ćemo imati tu jednu završnicu zanimljivu i bez Dinama i Hajduka, naravno, ako se dogodi. Da, naravno. Ivane, pa evo ja kažem Hrvatska. Ali neka, je kratko vrijeme u ovoj zadnjoj etapi u Hrvatskom nogometnom savezu. Jel? Pa evo ja sam još uvijek ugovorno vezan, radim i strategije, ali, u fondove i to. Ali ono što me to zanima, je li sad ljubav prisutna, znači smirila se situacija na relaciji predsjednik Davor Šuker i Kustić? Nije se smirila, niti će se smiriti ni po njemu ni po meni, ali to nije bitno. Mi funkcioniramo, radimo sa izvršnim odborom, sa Kustićem Vrbanovićem i stvari idu dalje. Strategiju ćemo do kraja lipnja predložiti, izvršni odbor će razmotriti i mislim da je to korak naprijed. Sad koga voli, ne voli. Ne, mislio sam na relaciji predsjednik Davor Šuker i Marijan Kustić. Oni su nekom bili malo u takvom nekom... Pa dobro, to je hrvatski nogometni... Mislim, naši su zajednički jezik, to se... Ne, ja ću uvijek stajati za Hrvatskog nogometnog saveza jer smatram da jedna od svjetlih točaka koja se događa, to je taj hrvatski nogomet. I ljudi su često skloni podcjenjivati tu instituciju saveza i ljude koji radi tamo. Ja uvijek ponavljam, ima grešaka koji svugdje, ali uspjeh nikad u ničemu nije slučajan. I taj hrvatski nogomet u odnosu koliko se na njega ulaže je zapravo pravo čudo. I ja ono pozdravljam, mislim da je veliki iskorak u nogometu bila izgradnja ovih 5-6 nogometnih terena, potpuno drugačiji nogomet, kvalitetni, i pozdravljam u odluku da se
da se tih 100 terena izgradi u županijama, to je pravi put kojim trebamo ići. Bravo, Mladen. Vezano za ovo što je gospodin Herak govorio, situacija oko koronavirusa se iskoristila za to da se ismijava HNL i onda se kaže pa nije ni trebalo donositi odluku kad to i onako niko ne gleda na stadionima. Znači, prema podacima, ova sezona je najgledanija na stadionima u zadnjih 20 godina. Što znači govori, ok, naravno tu najviše Split diže prosjek, ali činjenica da ni ostali stadioni nisu prazni kako se to ponekad želi prikazati. Kako je to važno? Jedna rečenica, da se ispričavam, neću iznositi podatke, frapantna je gledanost HNL-a i na Max TV platformama, isto tako, to ne smijemo zaboraviti. Jako visoka. Da. Jako visoka gledanost. Odlično. Znači idemo u dobrom pravcu. Samo kratko, hoće li ući Slaven u... Hoće. Hoće, ja? Da. Je li siguran? Pa ja sam sinoć ući. Ima 6 bodova prednosti plus gol razlika. 7-8 kola koliko do kraja. Mislim da bi trebalo biti sve u redu. I definitivno moje zadnje pitanje za kraj. Gospodin Ivan Herak je malo spomenuo infrastrukturu. Evo, prije koji dan... Vjerujete da je došlo do nekakvog dogovora između Dinama i grada Zagreba kad govorimo o stadionu? Stalno ga spominjemo, ne bi htjeli jer smo nacionalna emisija, da se sportska emisija, da se samo govori o stadionu Zagrebu. Znamo da postoji predivan poljud, Rujevica ima svoje karakteristike, Pampas će se vrlo brzo izgraditi. Evo, moram sada reći čisto vrlo kratko, ne da se sada namećem, nego bih htio reći da gledam i pratim sve. Evo, recimo, u Turskoj sagrade 40 stadiona, u Mađarskoj sagrade 15 stadiona i tako dalje i tako redno. Nećemo pričati uopće o ovim zemljama kao Njemačka. Ja. Sad sam bio u Skoplju, također lijep stadion. Tako da je to već jedna zamarajuća tema. Jednostavno, tu dileme nema. Hrvatska zaslužuje jedan reprezentativni pravi stadion. Ukoliko će mjeri igrati hrvatska reprezentacija, vidjet ćemo, zato što to ne isključuje situaciju da se igra i dalje povremeno i u Splitu, i u Rijeci, i u Osijeku, da Hrvatska bude u svim dijelovima lijepe naše, ali da Hrvatska kao nogometna zemlja, kao zemlja koja je vice prvak svijeta, koja je bila i treća svoje vremena na svijetu, koja igra, koja stvarno je top 10, ajde uzimo tako, u svjetskom nogometu, što je jedna fenomenalna stvar, tu dileme nema i uopće ne razumijem zašto toliko tih diskusija, jer to je stvar koju mi moramo u svakom slučaju napraviti. Znači, na tvoje pitanje, dok ne vidim da je krenulo, ne vjerujem. Dobro. Znači, vrlo jednostavno, a to da zaslužuje, ne da zaslužuje, nego ga je zaslužio odavno. Ok, ajde, recimo do sada i naravno da je bilo i bitnijih stvari i u obnovi zemlje i svega. Međutim, nogomet nije samo igra kao što je bio prije 40 godina. On je danas vrlo ozbiljan biznis. Ne možemo biti dio toga ako nemamo mjesto. Znači, to je otprilike kao da pokušavate voditi turizam i kažete nemamo mi ni jedan hotel, nemamo, ali dođite vi, samo vi dođite. Gospodo, hvala vam lijepa na dolasku u emisiju. Poštovani gledatelji, evo, s nama je bio Mladen Miletić iz sportskog tjednika Max, gospodin Ivan Herak iz nogometa i iz turizma i naš Nikola Jurčević, nogometni trener, jednog dana sigurno i izbornik nogometne reprezentacije Hrvatske. To smo negdje tamo 2008. govorili, a doživit ćemo i to, pa makar ne napravili više jednu emisiju. Hvala lijepa na dolasku u emisiju. Nadam se da smo zadovoljili vaše apetite, malo smo pokušali relaksirati atmosferu, evo ovako kroz nekakve sportske događaje. Idemo dalje, imamo dobre teme.